Evo danas imamo radionicu izrade lutaka i pokušat ćemo na vrlo jednostavan način pokazati djeci kako mogu napraviti jednu marionetu. Ovo bi bilo za uzrast recimo od 5 godina nadalje gdje djeca već mogu sama nešto napraviti. Ovi maleni su malo premali, ali uz našu pomoć mogu i oni. Ovdje je izrada lutaka, tamo imamo šminkanje, imamo igraonicu sa glumcima koji će pokazati djeci kako se animiraju lutke i crtaonica gdje djeca mogu sama nacrtati nekakve svoje crteže zanimljive, vezane za predstavu ili općenito za kazalište lutaka. Jako, jako vole ovakve radionice. Je da je ovo malo ovako gužvovito, što bi se reklo, ali uspijevamo da svi animiramo i da naprave nekakvu svoju lutkicu koju nakon radionice mogu ponijeti kućama. Danas ovdje oslikavam djecu. Oslikavam lita djeća. Može jedno malo srce, jer djeca to jako vole, pogotovo curice. Najdraži su im motivi srca, leptirići, ali curice najviše vole šljokice. Pokušavam nešto što je jednostavnije jer ima jako puno djece i moram zvijek ptić. I onda je to jako, jako nezgodno jer svi žele doći na red, a onda zato ne smijete komplicirati. Mi malo, on u stvari zeza djecu, a ja ga pokušavam smiriti. Kako djece reagiraju na ovako druženje sa lutkama? Jako dobro. Čak, da, mene niti ne primjećuju, samo tebe, da, to je točno. Samo mene, njega ne. Dobro, dobro, u redu, evo. Da li se desi da se manja djeca možda uplaše? Pa, mene možda. Ma ne, pa ne uplaše se oni tebe. Oni se, neki se srame, znaš. Šta da? Da, neki se srame, a onda čuj. Onda se ovako, kao i ti kad vidiš neku zgodnu vražicu. Aha! Idemo traži evo, vidi vražica! Ovo je moje dijete inače. Iz trećeg, petog braka. Da. Baš si vražjana, tatu! E, Bog! Šta radiš? Crtaš? Slikaš? Što slikaš? Daj, pokaži mi nešto. Daj, ej, pokaži mi! Mogu ja nešto da slikam? Drži mi malo papir, ne mogu sam. Ovo sam ti ja. Jel jesam isti? Pogledaj me. I oči ove lijepe male. Imam male oči. Šta male oči imam? Daj ti to mene vrijeđo sad, imam velike oči. A šta ti gledaš? A? Moje malo oko, vi. E, gledam te. Ovo cijelo druženje i danas, kao i predstave koje smo svi skupa gledali, nešto je gledom sin sa suprugom, nešto smo gledali svi skupa, ali je bilo, cijela lutkarska revija je bila na, kao i uvijek na razini i bilo bi dobro kad bi se ovako nekakve stvari događale u gradu češće, da se djeca još više animiraju. Kako ti se sviđa danas ovdje? Dobro. Igrao sam se s tašom. Napravila sam mačku koja će imati krilo. I slušaj, daj vodi me kući, hoćeš.